Lijep pozdrav svima, dobrodošli u Hranu bez grijeha. U današnjem videu ću vam pokazati recept za 2 vrste energetskih kuglica. Ove kuglice mogu biti odličan obrok prije fizičke aktivnosti ili kao zasitan međuobrok. Za početak ću zobene pahuljice usitniti u blenderu dok se ne pretvore u brašno, pa ću ih onda staviti sa strane do sljedećeg koraka. Banane ću izniječiti vilicom, te ću im dodati aromu od vanilije i med. Tu masu ću prebaciti u zobeno brašno i dobro promiješati. Dobivenu smjesu podijelite na 2 dijela i u jedan dio dodajte kokos, a u drugi organski kakao. Od dobivenih smjesa možete napraviti kuglice. Evo, kuglice su gotove i spremite ih u hladnjak na 1 sat vremena i bit će spremne za jelo. Hvala još jednom što ste pogledali ovaj video. Recept za ove kuglice možete pronaći na mom blogu hranabezgrijeha.com, a u opisu ovog videa sve linkove na kojima me možete pronaći. Bok!